Lijepi pozdrav svima. Danas ćemo se upoznati sa besplatnim digitalnim alatom koji se zove Floor Planner i koji korisnicima omogućava izradu 2D tlocrta prostorija i 3D pregled konačnog izgleda. Sam alat dostupan je u najnovijim verzijama popularnih preglednika. Za korištenje alata nije potrebno izraditi posebni korisnički račun, već se možete prijaviti ili pomoću svog Google računa ili pomoću svoje email adrese i lozinke. Evo, kada smo ušli u Floor Planner, imamo varijantu prijave, imamo ovdje opciju demo, gdje na jednom primjeru možemo vidjeti kako možemo osmisliti. Imamo mogućnost pomicanja, istraživanja stvari i različitih pogleda. Sam digitalni alat omogućuje dvije vrste pogleda, to je ovaj 2D ili 3D pogled, koji je vrlo zanimljiv, gdje mi možemo onda doživjeti, znači, taj trodimenzionalni prostor, i možemo lakše onda shvatiti i same odnose veličina unutar prostora kako bi što skladnije namjestili ono što želimo, to jest ono što smo planirali napraviti. Ako želimo izraditi naravno svoj nekakav materijal, onda idemo na Get Start i imamo besplatni upis, znači rekli smo ili pomoću email adrese i lozinke, ili jednostavno ako imamo postojeći Google račun, onda pomoću. Kada smo se prijavili, ovdje imamo, znači, mogućnost kreiranja novog projekta. Novom projektu možemo dati ime, pa ćemo dati ime proba, možemo dodati ove nekakve detalje, međutim nisu obavezni, i idemo na Create Project. Kada smo ušli u novi projekt, znači imamo radnu plohu koja nam je ovdje, rekli smo imamo različite varijante pogleda i ovdje imamo vrlo jednostavnu alatnu traku na kojoj imamo sve što nam treba. Ono što možemo prvo vidjeti, znači ovdje ime projekta gdje možemo još dodati neke dodatne podatke. Imamo suradnju, znači ovdje možemo kopirati link, možemo pozvati na suradnju. Imamo evo, light settings ili možemo downloadati, to jest skinuti neke druge proizvode koji su nam potrebni. Što se tiče nekakvih razina, ovdje imamo samo opciju da smo ograničeni na jedan kat, s obzirom da je besplatna varijanta, ali to mislim da nam je dovoljno za primjenu u nastavi, pogotovo učenicima za istraživanje i za njihov rad. Na ovoj tu ikoni možemo vidjeti da imamo već zadane oblike, to jest dimenzije koje možemo sami korigirati ili jednostavno možemo crtati samostalno zidove, ili pak možemo crtati vanjske površine ili vanjske ili unutrašnje površine koje su bez zidova, pa zidove dodajemo naknadno. Osim toga imamo mogućnost dodavanja vrata, znači vidite koliko je to različitih vrsta. Isto tako i sa prozorima, isto tako je i sa različitim elementima, stubištima i slično. Različiti arhitektonski elementi, čak i mogućnost dodavanja kamina i naravno one, mogli bismo reći, jednako zanimljiv dio kao i sve ostalo, sam namještaj. Ovdje evo, imamo mogućnost da vidimo sve kategorije, a namještaj je lijepo smješten ovdje i po kategorijama, pa nam to olakšava onda izbor.
kao tako. Osim samog namještaja, ovdje možemo birati i materijale ili boje koje želimo i naravno možemo krenuti sa crtanjem. Znači, ono što ćemo mi ovdje odrediti je visina i dimenzije za gotove stranice ili jednostavno nacrtati zidove. A ono što je još zanimljivije da ovdje možemo odrediti da li će to biti u metrima, s obzirom da ne koristimo metra, da se mogu to jednostavnije zapratiti. Evo ja ću nacrtati nekakav oblik prostora i automatski mi računamo samo pokazuju koje su to dimenzije. Vrlo jednostavno kursorom na klik dobimo nekakav prostor. Ono što ćemo sad napraviti, crtat ćemo površinu bez zidova. Znači, to može biti bilo kakva površina. Međutim, ovdje ćemo odrediti da će to biti vrt. Pa onda prema tome možemo i boju primijeniti i možemo primijeniti visinu, znači vrlo vrlo zanimljivo da nam različite mogućnosti. Ta površina ne mora biti povezana sa prostorom koji smo nacrtali ili može. Znači možemo i kad smo nacrtali možemo i pomicati. Ovdje vidite ikonu kantice gdje vrlo jednostavno klikom na nju možemo obrisati. Također u svakom trenu možemo i mijenjati dimenzije povlačenjem ili povlačenjem ovih točki, pa onda evo, na ovaj način mijenjamo prostor. Nakon toga mislim da možemo krenuti na namještaj. Evo možemo, ovdje imamo i varijantu škole, pa ćemo prigodno probati namjestiti ovaj prostor zatvoreni. Naravno, prije toga je poželjno da osim namještaja dodamo i nekakve otvore, a onda klikom na ono što želimo dodati i povlačenjem na površinu koja nas zanima. Evo vidite kako se ti polu vrata imamo. Ja, možemo onda dodati te otvore, čije dimenzije naravno opet možemo i mijenjati, ali možemo i pomicati. Možemo i pomicati. Evo sad kad smo to svašta nešto stavili, primjereno i neprimjereno, možemo se poigrati i sa prozorima. Čisto da vidimo kako će ti prozori izgledati u 3D varijanti. Naravno, vi kad dodirnete kursorom na određeni prozor ili namještaj ili na površinu lijevo, onda vam i piše kakvi su to vrste prozora, veličine, small, double i tako dalje. I naravno imate opciju ih pogledati u 3D varijanti, što vam možda onda olakšava vam odluku što ćete gdje staviti. Također, rekli smo za namještaj je vrlo jednostavno, davali smo opciju škole, evo isto ako ostajemo 3D varijanti, onda možemo vidjeti da na taj način možemo smjestiti isto tako elemente unutra. Svakog tipa namještaja. Znači, od
različitih stvari za igru, didaktičnih pomagala, do stolova, držača nota i slično. Polica. Evo, možemo se poigrati sa uređivanjem prostora. Naravno da to iziskuje i vremena, a možete kombinirati, ponavljam, i ovako različite kategorije. Nije obavezno da se bude isto kategorije. Evo, nakon što smo se malo poigrali sa tim, možemo vidjeti čak kategoriju za vrt. Pa možemo staviti i nešto primjereno vani. Evo vidite koliko to ima stvarno veliki i vrta čak do nekih ovih igračaka. Isprava za igru. Naravno, vi možete zoomirati i povećavati da možda lakše razmjestite sadržaj. Stalno pomicati. Ili jednostavno klikom na to rotaciju napraviti, mijenjati, kopirati, duplicirati ili obrisati. Ako niste zadovoljni s nečim. Sada to možemo pogledati u 3D varijanti. I vidjeti kakav prostor smo kreirali. I ako nismo zadovoljni, naravno, malo nije baš najspretnije napravljen raspored, niti pojedina rješenja. Naravno, tu sad imamo velikog prostora za izmjene. I naravno, ako smo zadovoljni sa slikom, onda imamo tu opciju Export 3D Image, gdje onda mi možemo napraviti face preview i pogledati tu što smo napravili. Ovdje možemo polje pogleda prilagođavati kako nam treba ili se vratiti na 2D prikaz i jednostavno ukloniti stvari koje smatramo da nisu primjerene ili dodatno mijenjati, znači, sam oblik pojedinih površina, zidova, prozora, vrata i sl. Ako smo pak zadovoljni sa onim što smo napravili, onda isto tako možemo ili export 2D sliku i to cijeli projekt ili trenutni dizajn. Može biti JPEG format ili PNG, vidite i različite vrste orijentacije, jedna ili sve slike na papiru, odnose i export u 2D ili u 3D varijanti i ovdje biramo, znači, na čiji email to šaljemo, znači na taj način. Imamo eksportiranje ili jednostavno možemo kliknuti na save i spremiti ovo što smo napravili. Kad smo spremili, vraćamo se na početnu stranu i naš projekt je ovdje. I naravno, ponovno imamo različite opcije da uređujemo kako smo zamislili. Nadam se da vam je bilo korisno i da ćete koristiti Floor Planner u svojoj nastavi i aktivnosti sa vašim učenicima. Hvala na pažnju.